javnosti u znak 8 godina rada i svega, predlažem da ovdje izglasamo... I ovdje još bih želio naglasiti u onome mom programu kad ste malo pričali, dobili ste ga, neki financiranje jer su ljudi zaposleni, zna se red i sve ostalo. To zaslužuju i hrvatski generali. Samo evo kratko bi dao priopćenje. Evo, veliko potporu sam dobio od članstva Hrvatskog generalskog zbora. Od osnutka generalskog zbora nije nikad bilo 83 člana Hrvatskog generalskog zbora. Dobio sam potporu i obavezu od 60 članova Hrvatskog generalskog zbora je glasovalo za mene, za moj program i moj stožer. Mi smo napravili program i na kraju ćemo vam ga ovdje podijeliti, koji je u dvije točke. Prva je točka strateško promišljanje i viđenje i Hrvatske, savjet za strateška razmišljanja, viđenje demografije Republike Hrvatske i odlazak mladih. Druga je tamo točka, isto, viđenje i razvoj Hrvatskog generalskog zbora kao strateškog partnera u vezi okruženja, pitanja strategije, pitanja nacionalne sigurnosti, pitanja obrane. To sve pitanja koje generali trebaju dati svoje viđenje i mišljenje i vladi i svim tijelima u državi. S tim da budemo savjetodavno tijelo i da doprinesemo boljem razvoju i oružanih snaga, a i sigurnosti Republike Hrvatske.